U nastavku magazina Alpe Dunav Jadran pogledajte priču o gradskom kazalištu lutaka iz Rijeke, koje je ove godine proslavilo svoj 50. rođendan. Utemeljeno je 1960. godine kao jedno od pet profesionalnih lutkarskih kazališta u Hrvatskoj. U gradu, nekada poznatome po brodogradnji i industriji, danas po rastućem broju posjetitelja tog zanimljivog turističkog odredišta, radi najmanje hrvatsko lutkarsko kazalište, koje ove godine slavi 50. rođendan. Gradsko kazalište lutaka ujedno je jedin lutkarsko carstvo za najmlađe. Smješteno u uskome prolazu između dviju prometnih gradskih ulica sa 180 sjedećih mjesta, na godinu ga posjete tisuće mališana s roditeljima, tetama, učiteljicama. Nekadašnja dramska prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, Zrinka Kolak Fabijan, već je 5 godina ravnateljica. Ako kažem da smo u 50 godina dobili 82 nagrade, skoro bih rekla na svim kontinentima, jer smo doista kazalište koje se svuda našlo, iako smo najmanje u Hrvatskoj. Joj, pa koliko je sati, pa ja imam posla, ne mogu... Biti glumac lutkar zasigurno je jedno od najljepših zanimanja. Radiš u svijetu bajki i priča i gledate najiskrenija publika. Upravo zbog skučenog prostora, ansambl ima 9 glumaca lutkara. Inspiracija je važna kao iskustvo. Darovitost te ponajviše mašta, njihove su odlike, jer samo tako djeca mogu ući u čarobni svijet predstava domaće i svjetske književnosti. Lijepo je biti glumac lutkar, iako često ljudi misle da je to samo igra. To nije igra, to je posao kao i svaki drugi i ponekad je teži, ponekad je lakši, ovisi o tome što se od vas traži, a zapravo bit je u tome da udahnete život jednoj lutki, jednoj figuri, jednom liku, bez obzira da li je to kao ova ovdje baš lik djevojčice ili je to nekakav predmet. Kako su mali, a kako su samo neuredni. Jednu veliku ulogu imaju roditelji i učitelji odgajatelji, jer su to tekstovi koje su i oni kao djeca čitali, možda su tako gledali predstave, prema tome i oni iskazuju ljubav prema tome i zato dovode svoju djecu na predstave. Uz kultnu predstavu Tri praščića reditelja Želimira Prijića, koja se igra više od 30 godina, najizvođenija predstava, neizostavni dio odrastanja svakog djeteta, Ježeva kućica, igrana je više od 200 puta. Vrlo je važan, mislim, kazalište, djeca se poistovjećuju često puta sa svim tim likovima iz kazališta i mislim da je to vrlo bitno za djecu i njihov odgoj. A lutkarskih predstava ne bi ni bilo da ne postoje vrijedne ruke lutkarskih majstora. Skrovito mjesto koje gledatelji ne vide jest njihovo carstvo. Najdraže su mi drvene, iako njih jako rijetko radimo, jer zahtijevaju i više vremena i više je posla na njima da se napravi recimo jedna drvena marioneta, drveni ginjol. Inače, najčešće ih radimo od stiropora ili od spužve. Nas ima ukupno 25. Neću reći, ali otprilike bih rekla da su svi oni toliko zaljubljeni u to kazalište i da ga toliko vole i da mu toliko se predaju u potpunosti, da svaki dan skoro dolaze sa nekakvim novim idejama. To je nigdje, to je svugdje, jer ono što je samo na jednom... Pa ideja i planova za budućnost ne nedostaje. U Europi itekako poznate, u Rijeci tek u povojima, lutkarske predstave za odrasle. To je nešto što me silno zanima i jako veseli, nešto što je u Europi normalno i prisutno, što kod nas baš i nije tako. I moram reći da smo napravili nekoliko tih naslova za odrasle koji su izvrsni, koji su dobili nagrade. Želite možda da nestanem s ove livade? To jest malo kazalište po svom prostornom određenju, ali je veliko po svojim predstavama i po ljudima koji ih stvaraju, od onih prvih izrade lutaka i tako dalje, od svih pratećih struktura pa do samih glumaca koji izvode i publike koja naravno čini dio te predstave. U pola stoljeća rada i stvaranja najmanjeg lutkarskog kazališta u Hrvatskoj možda najbolje svjedoči prekrasna monografija u kojoj su brižljivo pospremljena imena velikih ljudi koji su utkali svoje znanje u kazalište za malu i veliku djecu, kao i one koji će to u srcu zauvijek ostati.